je negdje kod stabla pa samo unutra. Nalazimo se u okolici Ogulina na Šmitovom ili Zelenom jezeru i ovo je jedno od glavnih staništa čovječje ribice i ujedino endemske ribe svjetlice. No u posljednjih nekoliko godina djelovanjem čovjeka ovo je jezero postalo zagađeno sa stranim donesenim vrstama riba i one predstavljaju ozbiljan problem za domaće vrste. Mi smo se danas skupili na jednoj akciji da pokušamo ukloniti te strane vrste i damo šansu našim domaćim endemskim vrstama. Upravo pripremamo elektroribolov na Šmitovom jezeru. Pripremili smo 2 posude. Ova velika će biti za invazivne vrste, klenove, linjake i pijore, a mala će biti za svjetlicu, tako da ih ne treba naknadno odvajati. Još jedna od metoda lova koju ćemo danas ovdje koristiti je lov vršom. Kolege iza mene guraju ribu ispred sebe. Princip na kojem ona radi je unutra imamo neke mamce kojima ćemo privući ribu. Način na koji ona ulazi je kroz ove tu otvore na svakoj strani, ali stvar je u tome da nije toliko lako izaći kao što je lako ući. Dokazali smo da je Šmitovo ili Zeleno jezero povezano sa izvorom i ponorom Rupečice. Samo jezero nastalo je kao urušenje tla, zapravo mi to zovemo urušna vrtača i takva urušna vrtača zapunila se vodom iz rijeke Rupečice. Dubina u najdubljem dijelu jezera je 27 metara i zbog toga uklanjanje vrsta nismo mogli obaviti samo sa površine, nego budemo ja i kolegica sad ušli, uronili i u stvari ih ručno pokušali ukloniti. Naša akcija uklanjanja stranih vrsta riba je završena. Ona je ostvarena uz pomoć grada Ogulina, Športsko-ribolovnog društva Ogulin i Speleološkog društva Ogulin. Uklonjeno je značajan broj stranih vrsta. Jedan dio je prebačen u jezero Sabljake, a jedan dio će se prenijeti u novi slatkovodni akvarij Karlovac. A ono što je najvažnije, originalni stanovnici svjetlice, one su dakle sve vraćene natrag u jezero i ovdje ostaju za buduće naraštaje.